Pa sad molim akademika Željka Rangera, ravnatelja Kliničke bolnice Zagreb, da nam se obrati. Poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo, poštovani uzvanici, meni je uistinu drago da vas mogu pozdraviti ovdje, kao što je rekao dekan fakulteta, u ovoj drevnoj dvorani i zgradi, koja je istodobno i zgrada medicinske nastave, medicinskog fakulteta, ali i Kliničkog bolničkog centra Zagreb, jer je zapravo isprepletenost te dvije institucije takva da se u biti ne mogu one praktički ni razlikovati. Negdje zadnjih 50-ak godina one formalno jesu dvije institucije, međutim u stvarnom životu su one toliko usko vezane i svi smo mi međusobno toliko povezani na zajedničkim zadacima o kojima je i danas ovdje riječ, da se to zapravo i ne može razlikovati. Kad kažem da smo toliko povezani, onda smo povezani i u ovom projektu, jednako tako. Jer bez obzira što je Klinički bolnički centar Zagreb kao najveća, najznačajnija zdravstvena ustanova akutne medicine i vrh piramide bolničke struke u Republici Hrvatskoj, itekako je ona i svi mi koji u njoj radimo zainteresirana za palijativnu medicinu, upravo zato jer nedostatak odgovarajućih ustanova palijativne medicine i nedostatak poimanja potrebe za palijativnom medicinom se u svakodnevnom našem životu i radu sa pacijentima vrlo osjeća i mi to duboko osjećamo, tu potrebu da se taj problem počne barem rješavati. S druge pak strane, čini mi se da je osobito značajno da je ove godine Dan psihičkog zdravlja posvećen vezi sa somatskim bolestima. Jer i to je nešto što svi mi koji radimo u kliničkoj medicini osjećamo. Svi mi znamo deklarativno, naravno, da ono duševno, ono psihički u nama nije odvojeno od tjelesnog, od fizičkog, međutim, nije uvijek to tako u svakodnevnom poimanju kad imamo pacijenta pred sobom, a svi vrlo dobro znamo da to jest realnost naših bolesnika i bolesti s kojima se susrećemo. I da itekako mnogi sve više bolesnici trebaju zapravo psihološku i psihijatrijsku potporu. Od bolesnika sa zloćudnim bolestima, koji trebaju sa tim bolestima srećom danas živjeti godinama mnogi. Danas oni ne umiru više u roku od nekoliko mjeseci, oni žive godinama, ali pod jednom stigmom, pod jednim Damaklovim mačem s kojim se treba znati nositi i kojem treba pomoći, kvalificirane pomoći, da bi im kvaliteta života bila odgovarajuća. Jednako tako, bolesnici sa transplantiranim organima imaju itekako jedno breme psihičko na svojim leđima kojim treba olakšati nositi. Sve više bolesnika sa reumatološkim, imunološkim bolestima, sve više onkoloških bolesnika, sve više bolesnika sa kardiovaskularnim bolestima, koji opet ne umiru kao što je to bilo prije nekoliko desetljeća kratko vrijeme, već im uspijevamo pomoći i omogućiti i kvalitetan život niz godina, ali život koji je opterećen sa određenim psihičkim problemima koji upravo vape za pomoći i upravo stoga je taj zajednički pothvat i Medicinskog fakulteta i Kliničkog bolničkog centra Zagreb, a i svih ostalih zainteresiranih koji svi zajedno žele pomoći takvim bolesnicima nešto od neprocjenjive važnosti i ja očekujem uistinu da će on biti na boljitak naših bolesnika. Možda još jednu samo riječ isto da spomenem onaj zadnji dio naslova centra kojeg smo osnovali, a to je komunikacijske vještine. Nažalost, mi malo stariji koji sudjelujemo i u nastavi medicinskoj na fakultetu i koji se susrećemo sa kolegama u svakodnevnom životu, smo svjedoci toga da nerijetko danas ljudi, ja bih rekao, previše usmjereni ka napretku tehnologije, koja uistinu fantastično napreduje i omogućava
liječenje bolesti i produljenje života, koje je još nedavno bilo nemoguće, na neki način zanemaruju što zbog nedostatka vremena, što zbog nedostatka ispravne edukacije, a mi ćemo to na ovaj način kompenzirati i zapravo ispraviti, zanemaruju upravo ono što su još drevni liječnici znali, da je dobra riječ, ljudska riječ, da je suosjećanje, pristup bolesniku od ključne važnosti i napokon spoznavanje efekta placeba zapravo potječe upravo iz toga. Tek kasnije je placebo prepoznat u nekim medikamentoznim oblicima, ali zapravo je odavno prepoznata ta potreba ljudskog kontakta, ljudske komunikacije i topline koju zapravo svaki zdravstveni djelatnik, ne samo liječnik, nego i sestre i svi ostali koji dolaze u kontakt sa bolesnicima, moraju pružiti. Neki od nas su od toga Bogom da obdareni, neki nisu, pa se zato trebaju naučiti. I upravo je ovaj centar mjesto na kojem će se to naučiti, tako da bismo na kraju svi zajedno mogli pomoći uspješnije našim bolesnicima koji nas toliko trebaju. Hvala vam lijepo.